kakva vojska je ovdje za mene. Pojeli vas. Ali kao milostivi gospodar dao nam je konkretan prijedlog. Evo, zaberite. 2, 3, 5. Evo, 5 vaših muža. Dobre, daj najdi vam 5 naše, da ih odvuče i gotovi sme. Ali opet nije za vjerovati. Ja mu nič ne vjerujem.
Slowly comes the wind so fast, overtakes the valley, clinging to the earth until spring